Dok je voda bila? Voda je bila, ja sam išao kombijem tamo po još jednu pintu da spašavamo starije u Zasavici, Porečku mjestu Zajednicu. I išla je... Vi ste iz Tišine? Hrvatska Tišina. Da. Mi smo iz Tuzle donijeli pomoć. Iz Tuzle? Da. Ja sam krenio tamo dole, iza moje kuće da vidim šta šušti. Išao je val od 80 cm visine. I spustio sam samo kombi utjerat metriču. I za pola sata metar vode. Katastrofa. A usput, ako još ima gdje beba, vi recite. Imamo ovamo je curca, nije beba, ali ima još jedna, nisu sad se odveli tam kod ovi na drugo mjesto. Pa moramo i njima pogledati, ali ovo ima mala curca, ide u školu. Recite gdje? Evo još naprije. Malo ona je skroz, cijeli kat pod vodu, jer on je niže. Jesu vamo dolazili, dijelili kako pomoć? Mi smo dijelili par puta, pošto sam ja koordinator za povraćke mjeste zajednice, onda smo organizirali se zajedno, Hrvatska i Srpska Tišina, imamo dva štaba, ali zajednički rad, djelujemo zajedno. Tako da nijedna kuća nije izostala nešto gdje smo donijeli za pomoć. Znači ravnomjerno je raspoređeno. Evo ova je kuća ovdje. Ova? Evo kako. Ova mala? To mala. Sva. Dobar dan. Hoćete biti ljubazni pa da vam pomognem. Dobar dan. Ivana, gdje si Ivan? Igor iz Tuzle. Gdje si Eka? Jeste koliko djece? 2 djece. Ajde, pomozite. Ajde Marita, i ti pomozi. Ima je mala djeca, jel? Kuresti godište? 11. Znači, ne trebaju vam pelene? Ne treba. Čizme. Evo. Ćao. Daj, Maja, dobri. Samo, daj im ovaj. A ovo je za bebu. Slađe, ima, sačekaj. Samo. Ona je nova strida, ima kariju. Viću već ovo. Ah. 156, šta je to? Broj? To je kad je popis stanovništva bio. Kad je popis? Dobro, mogu se ravnati potom. Mogu ući? Mi ovdje cijeli ovu čanku. Samo za organizaciju ovo što